Moje ime je Mandica Petričević. Ja sam educirana rodilna savjetnica za auto sjedalice. U ovom videu ću vam pokazati postavljanje auto sjedalice u suprotnom smjeru vožnje te kako je pravilno pričvrstiti pojasom vozila. Svaka auto sjedalica i vozilo imaju svoje specifičnosti, stoga je iznimno važno pratiti upute proizvođača vaše auto sjedalice i vašeg vozila. Auto sjedalica mora biti pričvršćena na jedan od dva načina, pojasom vozila ili izofix sustavom. Skoro sve auto sjedalice moraju se postaviti na jedan od ova dva načina, ne istovremeno s oba. Ovdje ćemo pokazati tipičan primjer kako se ova auto sjedalica postavlja u vozilo samo pojasom vozila. Pojas vozila mora biti u 3 točke, dakle mora imati donji dio i dijagonalni dio, osim ako uputama proizvođača nije navedeno drugačije. Svaka auto sjedalica ove skupine na sebi mora imati naljepnicu sa crtežom koji plavom bojom prikazuje pravilnu putanju pojasa koja pomaže i olakšava postavljanje auto sjedalice u vozilu. Auto sjedalicu postavite na stražnje sjedalo, okrenite je suprotno smjeru vožnje i namjestite tako da je naslon u poluležećem položaju. Ova skupina auto sjedalica postavlja se isključivo u suprotnom smjeru vožnje. Kod njih možemo prilagoditi nagib tako da nam kut od 45 stupnjeva koji čini naslon auto sjedalice s tlom odgovara novorođenčetu, dok za starije dijete od 6 mjeseci i više možemo uspraviti auto sjedalicu da nam naslon auto sjedalice s obzirom na tlo čini kut od 60 stupnjeva. Sada kada ste postavili auto sjedalicu na sjedalo vozila i dobili kut koji želite, trebate je pričvrstiti pojasom vozila. Provjerite u uputama kako je zadana putanja pojasa. Ona je kod ovih auto sjedalica označena plavom bojom. Izvucite pojas vozila do kraja. Kod jajeta donji dio pojasa tipično trebate provući preko djetetovih nogu. Pojas treba biti provučen kroz utore s obje strane auto sjedalice. Ukopčajte pojas u kopču vozila. Gornji dijagonalni dio provucite oko naslona auto sjedalice tako da obgrli auto sjedalicu. I donji i gornji dio pojasa moraju biti provučeni kroz auto sjedalicu. Da bi auto sjedalica u slučaju sudara ispunila svoju ulogu, pojas mora biti čvrsto zategnut. Ovako zatežete pojas. Ostavite se iza auto sjedalice, a ako to nije moguće, onda postavite koljeno iza auto sjedalice. Primite dijagonalni dio pojasa jednom rukom kod kopče pojasa, a drugom rukom s druge strane auto sjedalice. Dok gurate auto sjedalicu prema naprijed u naslon sjedala, rukom koja je uz kopču pojasa zatežite pojas, dok drugom rukom višak vraćate u kućište pojasa. Ovako provjerite da li ste dovoljno čvrsto zategnuli pojas. Primite sjedalicu kod bedrenog dijela pojasa i pokušajte pomaknuti po sjedalu lijevo-desno. Sjedalica se ne bi smjela uopće micati. Ukoliko se miče više od 2 cm, ponovite postupak jer nije dovoljno zategnuta. Gornji dio sjedalice će biti više pomičan i to je u redu. Nakon što ste ispravno pričvrstili auto sjedalicu, pozicionirajte ručku prema uputi proizvođača. U ovom slučaju ručka mora biti na sredini. S vremena na vrijeme provjerite da li je auto sjedalica još uvijek pod ispravnim nagibom i čvrsto zategnuta. Ako morate postaviti auto sjedalicu na prednje sjedalo, obavezno isključite zračni jastuk. Udarac zračnog jastuka u auto sjedalicu može biti poguban za dijete. U svakom slučaju vežite dijete na prednjem sjedalu samo ako je nužno i neizbježno. Stražnje sjedalo je najsigurnije sjedalo. Zakonom je kažnjivo korištenje ove auto sjedalice na prednjem sjedalu sa uključenim zračnim jastukom. Sretno! Za sve dodatne informacije obratite se udruzi Roda na www.roda.hr, Facebook stranici Roda sigurno u auto sjedalici, Facebook grupi Rodini savjeti o auto sjedalicama ili na e-mail autosjedalice@roda.hr. I ne zaboravite, auto sjedalica uvijek i bez iznimke.